Mogu reći da smo odradili preko 10 okruglih stolova u komunikaciji sa našim građanima, sa resornim udrugama i da smo zapravo otvorili sve one teme koje su građanima bitne. Da smo iza tih okruglih stolova i komunikacije sa građanima ponudili i konkretna zakonska rješenja. Mogu vam reći da ostavljamo iza sebe loš trag što se tiče obnove. Dakle, nažalost, vladajući često nisu prihvaćali one inicijative koje su dolazile iz redova saborskih zastupnika gdje smo nudili bolja rješenja za obnovu. Mogu vam reći da iza našeg bivanja u hrvatskom parlamentu ostavljamo i jedan gorak okus našim građanima koji si postavljaju pitanje zašto na toj niskoj razini komunikaciju moraju pratiti u najvišem predstavničkom tijelu u Republici Hrvatskoj. I za nas ostavljamo niz otvorenih pitanja i nerješenja oko kojih bi se trebali dogovoriti, a to je kako omogućiti građanima lakše i neposrednije odlučivanje. Ostavljamo dilemu hoće li doći do izmjene izbornog zakona i hoće li svaki glas građanina u Republici Hrvatskoj vrijediti jednako. Dakle, ono što vam hoću reći, mi smo riješili niz pitanja koje smo trebali i na koje smo ponosni da bismo bili punopravna članica Schengena, da bismo uveli euro. Ali mi nismo riješili i na dnevni red nisu došla pitanja koja bismo trebali rješavati da hrvatsko društvo bude bolje i da život hrvatskih građana bude lakši. Nažalost, pokazali smo jednu relativno nisku razinu komunikacije u parlamentu, razinu koja ne smije i ne može biti primjer našeg ponašanja. Kad govorim našeg, onda govorim o ukupnosti parlamenta i kada ovo sve govorim, govorim s razine parlamenta. I zato smo se mi odredili da pokušamo pokazati drugo lice politike, da se pokušamo izvući iz tih dnevno-političkih prepucavanja, da izbacimo iz politike žutilo i da zapravo idemo za onim temama koje su bitne. Bez obzira što smo svjesni da je to teži put i što smo svjesni da taj put možda ne izaziva tako atraktivne reakcije kao možda nekakvi prostački nastupi u parlamentu. Možda samo kratko, predavaju li saborski zastupnici svoju ulogu, funkciju i sve ono što je narodio? Svaki saborski zastupnik je jedinka, ima, nosi svoju vlastitu odgovornost. Smatram kao predsjednica kluba Socijaldemokrata da svih 18 zastupnika u našem klubu je opravdalo svoje povjerenje prema biračima. Pogledajte broj naših rasprava, pogledajte našu prisutnost u Saboru, pogledajte naše inicijative i usporedite ih sa drugim zastupnicima. Mislim da smo mi dobili prolaznu ocjenu. Čestitam vam Božić, sretnu novu godinu, vama, vašim obiteljima, svako dobro, mir i blagostanje u novoj godini, ali to ne znači da se rastajemo i sljedeći tjedan ćemo imati neke inicijative, pa se nadam da ćemo se vidjeti. Ako ste u prilici, svratite i do našeg kluba, eto da se malo i podružimo uz neku čašicu toploga. Hvala.